Čuli smo priču, a danas slavimo i svetitelja koji je jedan od najboljih primjera kako to stražiti nad dušom svojom, kako to prisustvo Boga živoga čuvati u duši svojoj kao najskupoceniju riznicu duha. Sveti Amfilohije, ikonijski današnji svetitelj, zajedno sa još jednim divnim svetiteljem koga danas slavimo, svetim Grigorijem Makargantijskim, primjer je onoga kako se nepokolebivo boriti za carstvo nebesko u svojoj duši i kako su ona divna obećanja koje je Gospod dao držati kao mjerilo svoga puta i kao usmjerenje čitavog svoga života. Koliko je drugačije prije 1700 godina bilo čuvati ovu zapovijest o straženju nad dušom svojom, a koliko je to drugačije danas, kada sve sablazni iskušenja napadaju rod hrišćanski, da bi on prestao da straži nad sobom, da bi se prepustio poplavi grijeha i razvrata i da bi ovu riznicu koju su čuvali sveti oci iza nas sačuvali, da bi on učinio nekim arheološkim ostatkom, a ne putem koji vodi u život. U vrijeme svetog Amfilohija ustajali su i Persijanci na Hrista, ustajali su zemaljske tvorevine na živoga Boga, a danas čitava zemaljska tvorevina, čitava zemljina kugla ustaje na Hrista sa jednom jedinom riječju: nemojte stražiti. Nemojte stražiti, već se priklonite duhu vremena koji se stalno mijenja i koji će vam dati nekakva blaženstva, da će vam sigurnost u društvu, da će vam ispunjenje vaših zemaljskih prohteva, ali sigurno, potpuno sigurno, neće vas uvesti do prestola Božijega. Danas priča o carstvu nebeskom savremenoj civilizaciji koja nema Hrista liče na bajke. I ovo bajkovito gledanje na najsvetije što je postalo ikad u rodu ljudskome najbolje je dijagnoza naše savremene civilizacije. Više i od svega vrši se minimalizacija čovjeka, svih njegovih i duševnih i duhovnih potreba, i čovjek se svodi zaista na nekoga ko treba da se prepusti duhu ovoga svijeta, jer ovaj duh svijeta se očigledno pokazuje jači od današnjeg savremenog čovjeka. Ali baš zato ova divna riječ iz Evanđelja o straženju nad sobom, o čuvanju duše svoje, i u današnje doba može da privuče hrišćane kao onom najsvetijem, da se ono što je Gospod ostavio u ovom svijetu, čime on zapečatio ovaj svijet i učinio ga nečim što on prije toga nije bio, da to razrasta u ljudskom biću i da služi kao svjetlost, kao divna zvijezda kojom moreplovci vode svoj brod, a kojom hrišćani treba da vode brod svoje duše, da bi pritekao u luku i pristanište spasenja u kojom anđeli, Majka Božija i svetitelji poput svetog Amfilohija pokazuju da nije nemoguće ono što je Gospod ostavio kao zapovijesti. Gospod naš, uzevši obličje ljudsku, uzevši ljudsku prirodu, sigurno je znao sve dimenzije te prirode i da je ona sklona padu i grijehu, ali je znao da je ona i sposobna da se silom duha vine u one nadnebesne visine u kojima on obitava i da tamo sa tvorcem boravi za vječnost. Znao je da oni koji budu krenuli trnovitim putem, ali putem koji vodi do ispunjenja, da će oni u sebi pronaći i revnosti i snage da ono skupoceno što im je dato ne pročerdaju za blaga ovoga svijeta, već da pokažu šta je to, šta to postaje čovjek kada Bog siđe u njega i kada ga Bog priziva sebi. Njemu divnome u svetima svojim, divnome u svetom Amfilohiju, trojedinom Bogu, neka je slava u vjekove. Amin.